Moje idemo. Svečanu sjednicu u povodu obilježavanja 70. obljetnice osnivanja i rada Dobrovoljnog vatrogasnog društva Široko polje. Ja bih vas molio da minutom šutnje odamo počast poginulim i stradalim vatrogascima i poginulim hrvatskim braniteljima. Moje idemo. Moje idemo. Slava Ivanu. Da, ja ne mogu držati zastavu i letu, ali neko će mi pomoći. A s obzirom da je ovo zaista svečani trenutak koji ste vi kao i svaka organizirana udruga, svako organizirano društvo imate, tako evo i ovaj svečani čin je točno propisan, a to izgleda kao predsjednik države daje svoju prisegu za obnašanje dužnosti. Ali to tako i treba i to zapravo daje na značenju i vatrogascima i dobrovoljnim vatrogasnim društvima u cjelini. Pa evo, gospodine predsjedniče Dobrovoljnog vatrogasnog društva, predajem vam ovu zastavu sa likom Svetog Florijana, zaštitnika vatrogasaca,
kao znak zahvalnosti za sve Moje ono što idemo. ste učinili vi i vaši vatrogasci za dobrobit mještana i cijele okolice. Ova zastava predstavlja simbol humanosti, hrabrosti, poštenja i požrtvovnosti pod kojom će se okupljati vaši članovi i njegovati ove simbole. Moje idemo. Nemoj samo kuma u gostu. Bez brige, ovdje ćemo kirurški čvor napraviti. Evo ga. Moje idemo. Zahvaljujem gospodinu Županu na pokroviteljstvu i na isto tako i na kumstvu. Je završeno? Ali prije nego što se završi protokol, pa da i župan volio bi zastavu. Moje idemo. Moje idemo. Moje idemo. Moje idemo. Moje idemo. Moje idemo. Moje idemo.
idemo. Moje idemo. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Gospodin s vama. U rukama mi je ova tiskovnica, piše 70. obljetnica dobrovoljnog vatrogasnog Moje idemo. društva Široko polje. 1939. 2009. Mislio sam pročitati ovaj krasan tekst, ali kad sam vidio da svi ste to dobili, nije potrebno pročitati, jer svi imate u vašim rukama, a moje da pozdravim našega dragoga, voljenoga župana Vladimira Šišljagića, da pozdravim to župana Moje idemo. Kraljičeka, da pozdravim Ivicu Mandića, dogradonačelnika, i Ivicu Išašegi, dogradonačelnika grada Đakova, da pozdravim Vladu Korena, dopredsjednika Županijske zajednice vatrogasaca i predsjednika Gradske zajednice vatrogasaca grada Đakova, našega predsjednika mjesnog odbora Božu Perkovića i sve naše Moje idemo. koje lijepo ovdje piše, Pavu Kovačevića, predsjednika, Juricu Tokića, potpredsjednika, Alojzija Kedveša, zapovjednika, Dragana Feketeja, zamjenika zapovjednika, Marka Pavlovića, blagajnika, Ivicu Ivića, tajnika, ostale članove odbora i sve vas, dragi vjernici. Blagoslov Boga Svemogućega, Otca i Sina Moje idemo. Svetoga, saša na ove zastave i na sve stanovnike i članove vatrogasnog društva i vazda ostao. Amen. Moje idemo. Biće na lijevo. Moje idemo. Na lijevo. Na desno. Muzika. Za ispraćaj zastave. Počasni pozdrav. Moje idemo. Moje idemo. Avamo vozilo DVD-a Đakovo, a Tego, to je novo vozilo. Posada se sastoji od 6 ljudi, zapovjednik, vozač i 4 člana prve ekipe. S obzirom da imamo saznanja da se radi o vozilu koje prevozi opasne tvari
među kojima mogu biti Idemo. eksplozivi, eksplozivni plinovi, lako zapaljive tekućine, zapaljive krute tvari, oksidanti, otrovne tvari, mlazice. Ima rezervar kapaciteta 2 litre pjenila i vidjet ćete da za 2 minute jednog i 2 minute drugog rezervara kako će prekriti zapaljivu tekućinu. Na ovaj način vozilo mora raditi sa 2 bara. Evo, gruba dekontaminacija, ulazi u šator za dekontaminaciju, tu se sada vrši i pomoću sapunice i sredstva za dekontaminaciju. demo.